sigurno će mnogo značiti. Dobili smo utakmicu, što je jako bitno, postigli smo 3 gola i kroz ove dosadašnje utakmice imali smo taj psihološki pritisak gdje nismo postizali golove, tako da i ova pobjeda i ova postignuta 3 gola sigurno će mnogo značiti na tom samopouzdanju u ovim daljim utakmicama. Da, ovo će nam biti 3. utakmica, pošto smo igrali već sa Zrinskim i u kupu i u prvenstvu, tako da upoznati smo sa kvalitetima, znamo koji su to kvaliteti Zrinskog, ali mi nemamo puno vremena, ostalo nam je ova 2 dana na kojima trebamo osvježiti ekipu, ali nadam se da ćemo nakon ove pobjede ponoviti opet jednu dobru igru i ostvariti jedan povoljan rezultat.